Poštovani proizvođači, moje ime je Slaven Suk i prodajni predstavnik sam tvrtke Bayer. Nove okolnosti i naš motiv da je sigurnost na prvom mjestu nas motiviraju da nađemo novi način razgovora sa vama, jer želimo ostati povezani. Ovim putem vam želim u kratkim crtama predstaviti naše hibride. Točnije hibrid DKC5068 i DKC4943. DKC5068 je jedan od naših najprilagodljivijih hibrida. Osim proizvodnje, testirali smo ga na više od 50 proizvodnih lokacija diljem Hrvatske sa prosječnim prinosom od 13,8 tona po hektaru uz prosječnu vlagu od 19%. Taj hibrid je ujedno i pobjednik ovogodišnjih pokusa sa prinosom od nevjerojatnih 19,5 tona po hektaru u Koprivničko-križevačkoj županiji u mjestu Gola. Ovaj hibrid karakterizira visok potencijal prinosa, izuzetna tolerantnost na stres te prilagodljivost svim uvjetima proizvodnje. Za kraj, voljeli bismo spomenuti kako sa odabirom ovog hibrida ne možete pogriješiti, te možete očekivati odlične rezultate i u lošim godinama, u lošim tipovima zemljišta i manje intenzivnim uvjetima proizvodnje. DKC4943 je hibrid koji donosi najviše prinosa iz FAO 300 grupe. Testirali smo ga na više od 35 lokacija diljem Hrvatske sa prosječnim prinosom od 13,6 tona po hektaru i prosječnom vlagom od 19%. DKC4943 je namijenjen za sve uvjete i tehnologije proizvodnje, a najbolje rezultate pokazuje na lakšim tlima. To je hibrid koji će i s manjim ulaganjima u proizvodnji dati iznad prosječne rezultate. Njega odlikuje dobar početni porast s velikom lisnom masom. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.